Uzvišeni Allah traži od svojih robova da svoje tajne pročiste od svake prevare i da ih sačuvaju od svake prljavštine i da se zaštite varke šejtana pojačanom budnošću i iskrenim djelom i usmjerenjem ka njemu, onome koji objavi čitavu jednu suru koja poziva zaštiti od niskih spletki i zlih namjera i koja čuva čovjeku čistoću njegove duše i njegove biti. Reci, tražim zaštitu gospodara ljudi, vladara ljudi, Boga ljudi, od zla šejtana napasnika koji zle misli unosi u srca ljudi, od džina i od ljudi. Ova sura oslikava pribježište vjernika ka Allahu da se zaštiti njegovom snagom i uzvišenošću, da mu sačuva ljepotu duše neuprljanu od šejtanskih spletki i da ga sačuva od zla ljudi. Ovakva zaštita mora biti popraćena djelom. Kada seljak kaže utječem se Allahu od nerodne godine, neće se od njega primiti osim ako on to izgovori nakon što je uzorao zemlju, zalio usjev i stalno ulagao napor sve dok plod nije prispio. Kada učenik kaže zaštiti me Bože od neuspjeha, to mu neće koristiti osim ako ponavlja svoje lekcije, redovno uči sve dok ne postigne svoj cilj. Kada musliman kaže utječem se Allahu od prokletog šejtana, to mu neće koristiti osim ako se bude suprotstavio izazovima zla i lošim djelima koja mu se nude, stalnim bdijenjem kroz propisane ibadete. A što se tiče toga da kaže utječem se Allahu, a ostane odan svojim strastima, to je očita kontradiktornost i nesuglasnost koja ne prolazi kod onoga koji poznaje vidljivo i nevidljivo. Ne griješite ni javno ni tajno. Oni koji griješe sigurno će biti kažnjeni za ono što su zgriješili. Najljepše svojstvo je da se kod čovjeka izjednači ono što čini tajno i javno. Ramadan